ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dragi prijatelji, moj današnji gost je Zdravko Gavran, književnik i diplomat. Gospodine Gavran, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala vam. Zdravko Gavran, bogata biografija, donedavno u HDZ-u, hrvatski književni kritičar, članci, rasprave, pjesme, na trećem programu Trećeg hrvatskog radija ste radili. Vidim da ste pisali o Đuri Arnoldu, to je onaj Varaždinec pjesnik, jel? Je. Marin Sablić, to je, on je Hvaranin, jel? Sablić, da. Biskup Anton Mahnić, jel? Papi Pavlu Ivanom, uređivali glasnik HDZ-a i tako dalje. Ali ste izišli iz HDZ-a. Recite, što se to zbiva sa HDZ-om? To je... Odakle krenuti i od kada? Pa evo, ja ću vam reći, recimo, 800 milicajaca Sao Krajine, bio je tu neki dan Kajkić, 800 milicajaca Sao Krajine prima hrvatsku mirovinu. I priznati mi je staž za vrijeme Domovinskog rata. Ne? Ispričano mi tu. Šta kažete na to? Dobro. Je li to u programu HDZ-a upisano? Sigurno nije. Dobro, to odlučuje vlada, odlučuje Sabor, odlučuje nadležno ministarstvo. Ne znam, mislim, svi smo mi šokirani nekim stvarima. S jedne strane treba razumjeti da se vodila politika integracije manjina, odnosno srpske manjine, da su neke stvari se morale premostiti to razdoblje, jer ti ljudi koji primaju mirovine radili su i prije, ne znam, radili su možda poslije. Kako bih rekao, svaki ljudski život i kad su se recimo države mijenjale i propadale jedne, nastajale druge, to s mirovinama je se u pravilu, ljudi nisu gubili ta prava osim onih koji su eto izgubili. Ne? Da, dakle, zato koji je zanimljiv detalj. Da. Ta okupacijska tvorevina je imala 400 milicajaca, a sad je odjednom na popisu primatelja mirovine 800, evo to nam je objasnio tu. Kako to razumijete? A čujte, od broja boraca narodno-slobodilačkog pokreta koji je rastao, od onih četnika koji su ušli u partizane, od onih koji su poslije s pomoć dvaju svjedoka dokazivali da su bili ovo i ono, do dakle prvoboraca, nosilaca, zamjenika palog borca, sjećate se onog, tako malo u šali, pa do ovog sada, do preko napuhivanja naravno žrtava Jasenovca i tako dalje, kod tih ljudi je uvijek nekakva hipertrofija, to ništa nije normalno, kod tih srpskih prava i ugrožene srpske manjine. Mislim, dobro, ali srpska prava se ostvaruju zahvaljujući tome što HDZ. HDZ igra očito na tu kartu, ja ne znam koji su sve motivi, formalni izgovor je, to nam je naš koalicijski partner, što, dakle, SDSS, što oni zatraže, to mi valjda moramo ispuniti. Ja ne mislim da je to jedini, možda nije ni glavni razlog, jednostavno određena politika se ostvaruje takva, da se ide, ono, ako se sjećate kad je donošen zakon po kojemu manjine, ustavni zakon, imaju pravo na 3+5, dakle na 8 zastupnika, tad se govorilo da je to pozitivna diskriminacija. To je bilo na temelju Venecijanske komisije koja je na nama, na Hrvatskoj, početkom negdje 2000-ih, za vrijeme Račanove vlade, vježbala strogoću, što bi se reklo, ono što ne mogu ostvariti u nizu drugih evropskih država. Bilateralni ugovor između Hrvatske i Srbije, temeljem kojega srpska nacionalna manjina ostvaruje pravo sa 3 zajamčena zastupnika u Saboru, je potpisan 2005. godine za vrijeme Sanaderove vlade.
Znači HDZ? Da, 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 i HDZ, ali ovo je već, ja se sjećam, jer sam to pratio i kao i profesionalno, kolega, sada pokojni Stanko Niki je bio kao diplomat, naravno stari jugoslavenski diplomat, autor nekih knjiga o diplomaciji, pravnik, doktor prava, on je bio u toj venecijanskoj komisiji skupa sa stranima i oni su tad zapravo skuhali tu ideju pozitivne diskriminacije. Sanader je to preuzeo i zapravo, da, Sanader je učinio, to je jedan od krupnih promjena. Gledajte, nismo mi nitko normalan, nijedan normalan Hrvat nije protiv toga da se srpsku manjinu i Srbe, odnosno Srbe u Hrvatskoj, da se integrira u hrvatsko društvo, ovo je njihova domovina, ovo je njihova država, da oni nju poštuju, da oni nju priznaju, da imaju jednaka prava kao i drugi. Ali tu je počela, kažem, ta pozitivna diskriminacija, a to, pod tom pozitivnom diskriminacijom, dakle dvostruko biračko pravo, pa mi imamo i opće, imamo i posebno, pa možemo glasovati, možemo se kandidirati na listi SDP-a, HNS-a, ovo, ali imamo i ove svoje. Dakle, i onda to ide dalje. Znači, Sanader je učinio nešto što je dalekosežno loše. On je mogao tada koalirati sa HSP-om. I imati većinu. Zašto nije? Ne? Da, pa događa se slična situacija sad i sa Plenkovićem i HDZ-om. Ne? Dakle, sad Plenković može matematički tvrditi i pozivajući se na izjave, ne znam, gospodina Škore, Marija Radića, pred izbore, da oni su spremni na koaliciju, ali bez Plenkovića, što mislim da su bile nepametne izjave, jer to se tako u politici ne radi, ali on se može vaditi na to, ali Sanader se nije ni na to mogao vaditi. On je imao čistu situaciju, jaku, dovoljan broj zastupnika HSP-a da je s njima mogao stvoriti koaliciju. Nije htio. Očito je da je, ja ne znam što se točno se događalo, bili su sigurno i vanjski pritisci, HSP je nosio nekakvu stigmu od onih crnih košulja i svega toga skupa i njemu je bilo elegantnije udovoljiti očekivanjima, uvijek su neka očekivanja, uvijek u povijesti neki jači izvana očekuju od vas da učinite nešto. I njemu je, a njegov je bio cilj, sjećate se one kartice jamstvene, ući u Europsku uniju, ne znam, do 2007. i ući u NATO i sad vam je to tako, aha. Evo, to se diskretno radi. Nisu to direktne ucjene, ali u tim komunikacijama se stvari postave osim tako. Osim tih 800 milicajaca, recimo, jedna čudna situacija da mi se plati to što su, dakle, sudjelovali u pobuni, ne? Protiv države, imamo situaciju, evo, Mihajlo Hrastov, znači čovjek kojega se osudilo za likvidaciju srpskih tamo rezervista koji su, dakle, kao agresorski vojnici došli, čovjek je branio svoj dom. Sad, šta se tamo dogodilo? Međutim, epilog svega je da su obitelji tih stradalih vojnika tužile državu, dobili su odštetu i sada još država tuži Hrastova i sad Hrastov mora plaćati državi. To je nečuveno, to je nečuveno, to je nezabilježeno, ja ne znam, zamislite sad neke velike sile da ih ne imenujem kad bi se tako ponašali i to one koje čiji su vojnici ratovali nad područjima drugih zemalja. To je dobro rekao sad neki dan u Budnici general Ivan Tolj kad je na to pitanje u Hrastovu, on je rekao, gospodin Hrastov nije vodio svoj privatni rat. On nije bio privatnik, pa će sad kao privatnik i odgovarati. Iako je, on je bio, dakle, hrvatski branitelj, dio hrvatske vojske. Iako je on što učinio, na kraju krajeva suđen je i sad da u to ne ulazimo, da. Znamo sve skupa, ali ako hrvatska država se tako prema njemu podnosi, onda je ona izdala i njega i to za što se on borio. Zato vas pitam, šta se to događa sa HDZ-om? Dakle, evo, to što ste rekli tu kao jednu dijagnozu, dakle, to stoji, ne? Dakle, da. to je suludo, to je, kak bi rekli, to je reklamiranje, to je pozivanje neki drugi država da naprave agresiju na Hrvatsku. Jer ako napadnete Hrvatsku, dobit ćete mirovine, dobit ćete odštete. Znači, to je javni poziv našim, ne znam, susjednim ili kojim već zemljama koji bi htjeli napraviti agresiju, evo, dođite, napadnite Hrvatsku. To je javni poziv. Ne?
To je svakako slabljenje obrambene sposobnosti Hrvatske, demotiviranje ljudi za neku budućnost, a vidimo da stvari i u regiji i u cijelom svijetu nisu nimalo stabilne odnosi, da su moguće izbijanja novih ratnih sukoba, ratova, oružanih sukoba. To je jako loše i mislim, teško je to razumjeti. Kad me već pitate o HDZ-u, što je s HDZ-om? Pa mislim, HDZ je izgubio onaj svoj temeljni supstrat, ono sržno kako je osnovan, kako ga je dr. Franjo Tuđman osnovao. Osnova ga kao nacionalni pokret, državotvorni, hrvatski, ne kao isključiv ni prema pripadnicima drugih naroda, pa znate i ono s pomirbom, nije bio ni ideološki isključiv. Bitno je da si za Hrvatsku, Hrvatska je postojala na kraju krajeva kao Republika socijalistička i od 45. Pobuna je bila ta koja je osporavala pravni sustav ne samo nove Hrvatske države, nego i one zatečene, one nasljeđene, socijalističke i postsocijalističke Hrvatske. Tako da HDZ ovaj sada, što je supstrat HDZ-a, što je ono kvintesencija, koji duh, koje ideje, pa vidite što vodstvo HDZ-a ili vlasti kaže u ovakvim situacijama ili one neke druge teme kao što su televizijski nastupi, političke izjave, klevetanja Hrvata, ništa. Što oni imaju reći? Dakle, jedina stvar gdje je vlast, gdje je aktualna ni HDZ, nešto, ajde, još je na liniji Franje Tuđmana, one njegove poznate ideje da je Bosna i Hercegovina također država hrvatskog naroda, koja je onda, sjećate se, izazvala, bila sablazan, ali, dakle, jedino na toj stvari još diplomatski HDZ stoji. Ovo drugo, čija je ovo država? Dobro, ali što kažu ljudi, dakle, evo, bili ste donedavno u HDZ-u, ne? Da. Što niste više mogli sudjelovati u tako jednoj političkoj platformi, izašli ste iz toga, pretpostavljam da je to takav bio neki slijed vaših promišljenja, ali što drugi članovi stranke, kako oni mogu živjeti sa takvom politikom koju oni legitimiraju svojim sudjelovanjem u takvoj stranci? Ja sam praktički od 95. nisam bio aktivan u stranačkim aktivnostima i tijelima. Bio sam samo član stranke. I tad sam se aktivirao negdje na molbu Marija Kapulice kao jednog od utemeljitelja HDZ-a, skupa s jednom cijelom skupinom nas takvih, da se uključim u tu zajednicu utemeljitelja HDZ-a. Pa sam i bio jedno vrijeme i na nekim sastancima, dakle bio sam u predsjedništvu toga i u gradskom i mi smo imali sastanke i predsjedništvo i ljudi s terena. Znate što, tu se sad neću detalje iznositi, ali tu se moglo čuti, svi su bili jednako frustrirani u mnogim stvarima kao vi i ja danas. I kad vi njih slušate, vi ste vidjeli da u tim ljudima živi onaj pravi hrvatski čestiti duh. Govorili su o tome kako su utemeljitelji HDZ-a i branitelji, kako mnogi su socijalni slučajevi, kako im djeca ne mogu dobiti posla, kako moraju ići van, kako ono, znate, sve to ono što nam rade, ne znam, neki tamo vlasti, neke strukture, neki moćnici, bilo HDZ-ovi, bilo. I sad vi to slušate i mislite, pa gle, to je to, da. A onda poslije, kad treba povući neki potez i reći pa ne, ili ćemo promijeniti taj i takav HDZ, ili ćemo izaći iz njega, tada ništa. A u čemu je stvar? Zašto nastane tišina onda? Ne znam. Je li to pitanje egzistencije? Sigurno da su mnogi ljudi povezani ipak na kraju krajeva određenim, što osobnim, što obiteljskim. Znate, rekao bih, jedan od temeljnih problema suvremene Hrvatske države je upravo to da je država prejaka u smislu da financijski, ekonomski, upravno, pravosudno, natječaj zapošljavanja, natječaj za ove poslove. Znači, vrlo je malo onih privatnih subjekata koji mogu reći
nije me briga za državu, ja radim svoj posao i ja tako opstajem. Znači, i tu je, to je temeljni problem jaka država. Onog trenutka kad bi se ojačao privatni sektor, autonomija privatnog sektora do te mjere da ne mora on poslovati s državom da bi opstao ili da ne mora tražiti milost od države ili zaštitu ili poštedu, tada bi se stvari počele mijenjati, no to takve te pretpostavke ne postoje. Ako ti možda na tim općim saborima bude 2000 ili nešto više delegata koji onda biraju vodstvo stranke, pretpostavljam da su to ti ključni ljudi koji onda to oblikuju, dakle, pretpostavljam onda da svi ti ljudi su u svojim nekim lokalnim sredinama, po nekim županijskim ili po javnim firmama raspoređeni, imaju onda utjecaj na donošenje odluka na javnim natječajima, dodjeli posla, kod zapošljavanja i tako dalje. Ako oni, dakle, te svoje interese stavljaju ispred interesa države, onda se to se u politologiji zove izdaja. Ne znam kako se to drugačije kaže. Pa dobro, ja ne volim te teške riječi. Pa niste vi kako se to zove? Kako bi vi to nazvali? Možemo svakako nazvati. Prodaja, recimo. Nazvati kako? Izdaja, to je prodaja. Prodaja ideala. Prodaja zataja, prodaja, trženje, interes, oportunizam, karijerizam. Možemo, mislim, svaki čovjek je slučaj za sebe. To sam isto shvatio posljednjih godina. Svaki čovjek je slučaj za sebe i ima nekakvu svoju situaciju, svoju osobnu, obiteljsku, ne znam. I on ima neke svoje potrebe. A, znate, bitno je, nezgodno je to kada ideali, znači krajem 80-ih, početkom 90-ih, ideali su nosili ljude. Poslije, kada umjesto ideala uskoče određeni interesi, prestiž, karijere, novci, utjecaj, to je jako loše. Pa evo, recimo i to za Hrastova kada spominjete, znate, mislim, neću sad, ovo nije obrana HDZ-a, ja sam o HDZ-u rekao i napisao dosta puta što mislim i izašao sam iz njega, ali da je samo HDZ problem, on bi se riješio. Dakle, Hrastov, što to pokazuje? On je čovjek, sad se našao na vjetrometini, pa gotovo sam. Možda neka udrugica je stala braniteljska iza njega. Branitelji su rascjepkani, udruge su rascjepkane, razbijene, čak pa i međusobno imaju i posvađene. I sad se vidi da nama nedostaje jedna snažna asocijacija braniteljska koja bi po solidarnosti, po istini, štitila ta prava. Kao, ne znam, što sindikati bi trebali štititi prava zaposlenih. Tako i ovo, kada udare jednog branitelja, da se onda svi tu nađu od financijske solidarnosti, pravne pomoći do političkog... Da li bi HDZ to trebao zaštititi? Ne. Da, HDZ bi to trebao, apsolutno. HDZ treba reći, slušaj, to je Mihajlo Hrastov, jer bio se branio, ako je slučajno tu nešto, ali odštete, ovrhe, to je... Apsolutno, ali šta će HDZ reći? Pa reći će onako, čujte, pa to je stvar, sud je odlučio, državno odvjetništvo je na temelju toga, ja ne znam, mislim, pazite, ja nisam pravnik, mislim, tu bi trebalo angažirati vrsne pravnike da vide što je to, kako se to čudo događa da čovjeka hoće ovršiti. A je li to onda skrivanje iza, recimo, nekih proceduralnih... Pa može se reći da je sigurno da je i skrivanje. Naravno, ne možemo sad tražiti da HDZ arbitrira nad pravosuđem, jer onda bi tek rekli da je HDZ ili bilo koja druga stranka, da je to partijska država. Ali to stanje i u pravosuđu, ono je samo posljedica dugogodišnje vladavine HDZ-a i s druge strane SDP-a i njihovih međusobnih dogovora ispod stola ili iznad stola, i zapravo jednog zacementiranog stanja u kojoj, ali kažem, nije HDZ, sve gdje vi tražite nekakvu točku otpora, neku točku slobode, neke točku organiziranosti, i onda vidite recimo braniteljske udruge i to se skupa sad onako, mjesto da budu snaga u moralnom smislu, ne mislim da sad idu oružano ili fizički prijetiti i vršiti pritiske, nego moralna snaga koja će stati iza Hrastova i reći, pa to je
je dosta, mijenjajte zakone, mijenjajte ovo, što god mi je, ne zanima nas. Jer dužnost je izvršne vlasti, zakonodavne vlasti, da stvari uređuje zakonski kako treba. Zar zakonodavna izvršna vlast to ne vide, pa im trebaju branitelji to reći? Pa ne pokazuju da vide. Ali tko su onda ta zakonodavna izvršna vlast? Onda su se oni odnarodili? U čemu je stvar? Ako trebaju doći branitelji da bi im to objasnili? Šta je, pa čujte, ne znam, dajte, pokušajte nekoga pozvati od njih u emisiju, i to iz vladajućih, jer ja ne znam što je u njih. Što mislite šta njihovo se događa? Što mislite? Šta se događa? Što se to događa s ljudima? Što se dogodilo s tim ljudima ako su do prije 30 godina bili, barem ovi stari, eto, skloni nekim idealima i nekoj žrtvi i eto tako jednom političkom riziku da krenu u projekt stvaranja države sa nekih pozicija povijesnih tradicija, političkih ideja hrvatske nacije, da evo nakon 30 godina se ostvarilo se nešto što su naraštaj sanjali i sad su evo svi ušli u takve neke niše rupe, se sakrili i sito kaže trguju. Se da je sve ljudsko kvarljivo, ljudi su kvarna roba, posebno u politici, politika kvari ljude, odnosi, interesi. Ja ne znam, mislim, trebalo bi psihologe, psihijatre, socijalne psihologe, moralne psihologe, ne znam koga bi sve trebalo angažirati i pitati ih, jer zapravo vi ne možete s njima ni razgovarati, to je problem. Pa reći, pa dobro, čekaj ti, prijatelju, kolega, kamerade, pa mislim, pa šta sad to radiš? Oni su se na neki način zatvorili, ali ima jedan drugi problem koji je, ja mislim, svakako važan. To je ideja piramidalnog ustroja vlasti. Dobro, svaka vlast je u neku ruku, ajde, piramidalna, ali ima svoje mehanizme provjere. Znači, to je taj, još ajde, iz totalitarizma ostalo, iz komunističkog, vođa. Sad se rješava, uvijek se rješava pitanje tko će biti vođa. Ne znam, sad je u HDZ-u bio, hoće li to biti Plenković ili Miro Kovač. To su bila, koliko ja znam, dva kandidata za predsjednika. I sad se oni odluče po nekim raznim kriterijima za Plenkovića. I sad kad su njega izabrali, sad što god on kaže da se čini, onda se to tako čini. To je, kako to promijeniti? Ja ne znam kako to promijeniti. Trebalo bi imati, to je ono što katolički nauk jako, a i demokršćanske stranke su na tom inzistirale, sad su po Europi i one na to zaboravile, na načelu supsidijarnosti. Znači, da ne rješava Plenković, ne znam, ovo, nego da svatko na svojoj razini odgovornosti odgovara za to što čini, a ne da pita uvijek nekakav vrh gore, je li ja to smijem ili ne smijem. Postupaj po zakonu i postupaj po svojoj savjesti. Pa ostalo, mislim, to je bio i moj jedan, tad sam bio u časnom sudu HDZ-a, visokom časnom sudu, negdje 2000. do 2002. I tu je bio jedan, na čelu tog suda je bio jedan častan čovjek, bivši udbaš, tamo još partizan, pa poslije partizana Milivoj Kujundžić, ali jedan čovjek koji je meni rekao, kako smo se i družili, znaš li ti koliko je meni trebalo vremena da ja shvatim to zlo socijalizma, komunizma. Znate, on je bio ono što se kaže zna kace. Poslije otišao iz UDBA-e, diplomirao pravo, radio u turizmu i tako onda se ušao u HDZ. I tad je na taj časni sud vršen tadašnji predsjednik stranke Sanader je vršio velik pritisak i na njega osobno da presude onako kako njemu. Ali razumije, ja sam rekao ne, i tu je puknulo. Rekao sam ne, časni sud mora suditi po zakonu, po statutu i mi svi po svojoj savjesti. Znači, poštovanje autonomije i odgovornosti svakoga koji je za nešto, ali i onda i odgovaranje za to. Niste vi ovdje na optuženičkoj klupi, znate, ja od vas pokušavam dobiti odgovore da razumijemo šta ja se događa. Ja isto pokušavam razumjeti, ali kao i vi sam suočen s mnoštvom upitnika, mnoštvom enigma. I sljedeće teme se opet ćemo se vratiti na HDZ. Evo, sad nedavno ste bili jedan od pokretača peticije za smjenu, za određene kadrovske promjene na HRT-u, dakle pozivate na odgovornost Hrvatsku radioteleviziju zbog čudnih nekih programskih odluka, dakle jedna sporna je bila
Mislim, a ima ih gomila, ali evo, vi ste istaknuli dvije, dakle, intervju sa patrijarhom Srpske pravoslavne crkve Porfirijem Perićem, a drugi bio intervju Kostankovića Ivo Goštanj, koji je to tamo iznosio određene kvalifikacije. E sad, pokrenuli ste tu peticiju i puno, kako se kaže, uglednih ljudi vam je dalo potporu. I sad se vi, zapravo, čitao sam malo dalje ove neke vaše sljedeće faze sa priopćenjima, pomalo se iščuđavate kako to da hrvatski mediji nisu prenijeli, osim eto nešto malo tih elektroničkih medija, kako bi rekli, sa ruba te javne scene, kako to da javni mediji nisu, odnosno glavni vodeći prije svega je Hrvatska radiotelevizija, zašto ona nije to prenijela, taj vaš zahtjev? Pa evo, opet tu sada dolazimo do pitanja HDZ-a, jer, dakle, tko imenuje ljude u vijeće Hrvatske radiotelevizije, koje onda imenuje ravnatelja, dakle, opet dolazimo na pitanje parlamentarne većine u Hrvatskoj. Ne? Tako je, tako je. HDZ imenuje ta tijela i ako vi sad kažete HDZ-u dajte nešto, napravite da ta televizija ne bude tolika, tako anacionalna, ne hrvatska, da ne bude tako prosrpska, da ne bude toliko ideološki u određenom smjeru zadrta, da bude profesionalna, onda će oni reći pa ne, pa nismo mi u totalitarizmu. Znate, evo, postoje neovisna tijela, upravno vijeće, programsko vijeće, oni su neovisni, ne smijemo se mi u njihovu uređivačku politiku miješati. Mislim, ja sam proučio i zakon o Hrvatskoj radioteleviziji i druge stvari. Ne smijemo se miješati. A naravno, oni su odabrali ljude koje će staviti na odgovarajuća mjesta. I kako sad to riješite dok je bez promjene vlasti? Ali evo, dakle, opet dolazimo do toga, do HDZ-a, dakle, do stranke koja ima većinu i koja ima, dakle, najveći utjecaj na donošenje tih odluka. Ne? Dolazimo do HDZ-a kako god hoćemo. Alternativa je još uvijek, koliko vidim, SDP ili eventualno Možemo ili nešto u kombinaciji, što pretpostavljam da ni vi ne vjerujete da bi to bila bolja situacija. Znači, uostalom, bili ste i vi sami na Hrvatskoj televiziji i prošli ste kako ste prošli. I sad ja vas isto mogu pitati, a gledajte, zašto na toj televiziji stvari da iznutra ne budu bolje. Ajmo sad onda vidjeti, ako već ne možemo doći do onoga, do tog ključnog odgovora, zašto, ajmo vidjeti kamo to vodi, ne? Dakle, ta ovakva jedna ovakva jedna programska politika koja se provodi na Hrvatskoj radioteleviziji, dakle, ne samo ta dva intervjua koje su svakako najdrastičniji primjer te nekakve čudne jugoslavenštine koju, zapravo nečega što je vrlo oprično nečemu što bi se trebalo zvati hrvatski nacionalni interes. Ne? Ali imamo tu cijeli niz nekih drugih programskih sadržaja koji nastupaju s pozicije nekakvih jugoslavenskih sentimenata. Evo sad najnovije je Dnevnik malog velikog Perice, čim je, dakle, nastavak kultnog hrvatskog filma Tko pjeva zlo ne misli, koji je sada u toj verziji pretvoren u nekakav hibrid Jugoslavenske narodne armije i komandira milicije i tako nekih čudnih priča koje nemaju veze sa onim što je taj original u svojoj toj prvoj verziji sadržavao, ne? To je, mislim, jednom gospodin Šola dobro uočio u jednoj od svojih kolumni, kad je napisao dobili smo državu, u smislu izborili smo se za državu, ali smo izgubili društvo. Unutar intelektualnog, kulturnog, informativnog, pravosudnog, represivnog aparata i sustava, očito su se oni ljudi i one strukture koje su postojale do 90. od kojih jedan dio stao i iskreno na našu stranu i borio se za samostalnu i demokratsku Hrvatsku, ali drugi dio koji je ostao negdje u sivoj zoni se tada razbijen trenutno, ali poslije se konsolidirao i u komunikaciji s raznim stranima,
onima koji su bili neskloni samostalnoj Hrvatskoj, pogotovo suverenoj Hrvatskoj koja će imati svoju vlastitu politiku, koji su žalili za jugoslavenstvom, prerano smo priznali Hrvatsku i tako dalje. Očito su oni imali načina i te službe o kojima je govorio nedavno i gospodin Cvrtila i drugi koji govore o tim o jako snažnim povezanostima tih ljudi, struktura obavještajnih i jugoslavenskih s Beogradom, gdje su dosijeji i tako dalje. Znači, očito su oni korak po korak sinkronizirano osvajali prostor i zauzimali institucije gdje god su mogli, a HDZ je pokoravao ovaj ostatak drugih institucija nacionalnih od kojih više isto ne možete čuti glas. Čujte, ne znam, Matica Hrvatska rijetko kad išta kaže i sad druge akademije, ne znam, mislim, svi su, kako bih rekao, pacificirani. To je ono, izgubili smo društvo, izgubili smo institucije, izgubili smo strukture, tu su se infiltrirali nekakvi ljudi. Što zaslugom HDZ-a, što zaslugom Bog zna čijom se skupa. Jer, kako bih rekao, ja sam i čovjek koji je dugo u državnoj upravi bio sam, dakle, i kod predsjednika Tuđmana savjetnik, bio sam kratko u Saboru, sad sam u Ministarstvu vanjskih poslova. I sad vi čitate odluke vlade, posebno kad dođe nova vlada, pa imenovani su u ova vijeća, ovi u one komisije, oni u odbore, one... I sad se pita svaki put čovjek, odakle su sva ta imena došla, tko su svi ti ljudi, tko ih je predložio, to su nepoznati kanali, to vam manje više velika većina HDZ-ovaca ili ljudi iz drugih stranaka, ako su one na vlasti ili u vlasti, ne znaju kako to ide. To je ta siva zona. Pa rekao je, sjećate se i gospodin Šeks, jednom da se o svemu skupa i onako ne odlučuje u Saboru. Dobro, ajmo vidjeti nego... koji su to onda centri moći. Ne? Znači, o to je recimo, dakle, jedna kulturna hegemonija koja se trenutno događa u Hrvatskoj. Mi sad pripremamo nešto, jednu knjigu gdje ćemo uz ostalo malo i taj memorandum dva Srpske akademije nauka umjetnosti. Pa tamo uz ostale, što je dostupno, jel to po tim javnim izvorima informacija, stoji, dakle, oživljavanje tih jugoslavenskih sentimenata, kroz medije, kulturu, sport i tako dalje. Dakle, to je, ako vidimo da su te pojedine srpske stranke dio koalicije, dakle, možemo onda tu govoriti o jednom centru moći, taj neki, recimo, veliko srpski, hegemonistički i tako dalje, jedna politička opcija. Ne? Drugi centar moći je svakako ta jedna jugoslavenština. To je jedna široka struktura ljudi saznana od ljudi iz bivšeg sustava, što oni koji su bili u obavještajnim strukturama ili oni koji su bili u gospodarstvu i sad su to možda već i drugi naraštaj, dakle njihova djeca ili dio njihovih obitelji, s obzirom na vrijeme koje je prošlo. Ne? I treći centar, tu su ti neki globalni procesi koji se događaju iz tog famoznog Brisela ili nekih drugih centara moći, koji isto tako nameću jednu anacionalnu politiku gdje se pošto poto pokušava izbjeći naglašavanje identitetskih osobnosti i naroda, ali i čovjeka. Ne? I sada kad pogledamo, to je ono što mogli bi još govoriti, tu ima utjecaj nekih drugih državnih obavještajnih struktura, mogli bi sad i Englesku i Rusiju i ne znam i SAD i tako dalje, ali mislim da su ovo neke ideološki koncepti recimo koji su prisutni u Hrvatskoj državnoj policiji. Evo, vi sad to možete možda dopuniti sa vašim spoznajama, ali da vidimo onda na koji način se isprepliču oni. Da, to bi jako mnogo se moralo o tom govoriti, možda slikovito rečeno. Jednom kad sam bio Tuđmanov savjetnik za odnose s javnošću i pratio sav taj tisak, pa mi je došao pod ruku novi broj NIN-a, mi smo ga, ako su bila ratna vremena, nabavljali preko Mađarske. I tu je bila jedan crtež koji su oni vjerojatno preuzeli iz nekog zapadnog, gdje se kao predviđa, to je 92. godina, gdje se predviđa da će se Europa podijeliti po vertikali, dakle od Baltika, od onog istočne, od Estonije, pa do Boke Kotorske,
povlače vertikalnu crtu, dakle ovo je zapad, ono je istok i sad zanimljivo, na području, u minijaturi je to bilo, ali dobro se vidjelo osnova. Na području Bosne i Hercegovine tu ta crta odstupa prema zapadu, ide, ne znam, recimo od prilike do Bihaća ili do Karlovca, nije bitno, recimo tu negdje, dakle zahvaća glavni dio Bosne i Hercegovine kao neki klin. I ispod tog crteža je pisalo, a ovo je osim tog klina, a to je klin uperen prema Vatikanu. Uperen prema Vatikanu. I sad čovjek se pita, mislim, zašto bi geopolitički klin, kakve veze ima Vatikan sa svim, očito je da ima. I očito je da hrvatski narod, kao katolički narod, ima jedno posebno... ajde, na neki način je posebno na udaru. S druge strane, to ideja Velike Srbije od Garašanina na Četanija na ovamo. Mislim, Nenad Piskač i ovim svojim knjigama i filmovima, i ne samo on i doktor Jurčević i drugi, oni su jako dobro to, moj prijatelj isto tako, doktor Mato Artuković iz Slavonskog Broda, koji je studirao, koji je diplomirao na Srbobranu. Kada je on otkrio što nama tada još je bilo 80. godina, što je sve u tom Srbobranu, usred Zagreba pisao. To čovjek nije mogao doći k sebi, to je ono kulminacijom do istrage naše ili vaše. Dakle, da, Stojanovićev tekst. Da, da. Mislim, to čovjek... dakle, ima ta srpska ideja i ima ta jugoslavenska, koju neki dovode u vezu sa Strossmayerom i bilo je tu i drugi, bilo je i biskup Mahnić, kojem sam pisao i tako dalje. Bilo je tu snažne, to je još od Križanića, Krleža na kraju krajeva, kojeg je veličao Križanića, sve do Ivana Goluba, teologa, profesora pokojnog i pjesnika, koji je veličao, također posvetio svoje djelo Križaniću. Znači, imamo te razne ideje od južnoslavenske, a osobito ovoga srpske, srpsko-hrvatske, odnosno prodora na zapad, širenja na zapad Srbije. Vi kad pogledate kolika je bila Srbija, Beogradski pašaluk, ono negdje kad se emancipirao od Turskog carstva, pa dokle su došli poslije, pa koliko bi htjeli dalje, onda očito je da to se, zašto se njima dopušta biti toliko agresivni? To nije samo u krajnjem slučaju ni prema hrvatskom narodu, to je i prema muslimanima, bošnjacima, prema Albancima. Dakle, oni se bahate već stotinu godina na ovom prostoru i njima se to na neki način dopušta. To je, nije baš jednostavno razumjeti zašto je to tako, ali je to tako. Pa evo, upravo recimo na tom u intervju na koji ste vi reagirali, Porfirija Perića, se vidi baš taj spoj te jugoslavenštine i tog jednog velikosrpskog... Oni igraju vruće hladno. Pašić je htio Veliku Srbiju već tad na kraju Prvog svjetskog rata proširiti na hrvatske zemlje. Veliku Srbiju, oni su imali... Ali recimo slijed razgovora. Da. Znači, novinar postavlja onako, meni je to djelovalo kao pozicija nekakvog jugoslavenskog političkog koncepta, gdje on postavlja, dakle, pitanje bi li pomirenje moglo početi ako bi papa, biskupi, pa vi, Porfirije, episkopi došli zajedno u Jasenovac, tamo se poklonili i da to bude početak izmirenja. Ne? Dakle, on sa, čini mi se da je to onako jedna jugoslavenska pozicija, postavlja njemu pitanje, njemu koji zagovara jednu velikosrpsku koncepciju, koju onda sad tu nešto na svoj način. To sam, to sam... Da li je to je jedna koncepcija. Međutim, kad pogledate to dvoje, je upareno protiv onog trećeg, dakle protiv i tog katoličkog i nacionalnog. I tog nacionalnog hrvatskog. To sam htio reći. Znači, ide Pašić sa idejom Velike Srbije. Onda to u nekakvim diplomatskim pregovorima, Trumbić, Jugoslavenski odbor Velike sile, tada to odustaje se od Velike Srbije i ide se na opciju Jugoslavije. I tako da se ta ideja Srbije, bilo u drastičnoj varijanti, kao što je se opet 1991. iako nitad ne posve otvoreno u svemu, ali ipak Šešelj i to se skupa, Srbija, Virovitica, Karlobag i te stvari, znači oni idu na izmjence. Pa kako nisu uspjeli 1991. i kako su s Bljeskom, Olujom i drugim akcijama zaustavljeni i poraženi, onemogućeni u tom, sad idu opet varijantu. Sjetite se od 2000. region,
ideja regiona, onaj pakt o stabilnosti. Zatim i da ide dolazi jugosfera onoga Tima Džadaha, ovoga novinara, urednika The Economista, koji je specijaliziran za ovo područje. I sad smo došli do memoranduma 2 i do ideje srpskog sveta, koja je službena, dakle to nije neslužbena stvar, to je službena stvar politike Beograda, srpski svet. Svi Srbi, nedavno sam slušao i ministra Vulina, koji govori da će kad tad, nije bitno kada, svi Srbi živjeti u istoj državi. Da. E sad, ranije kad ste spomenuli dakle, Nin i tu kartu i taj Klin, da. I taj opis, dakle, Klin prema Vatikanu. Zašto prema Vatikanu? Što je tu ovaj... Kakav je to politički cilj? I je li to samo politički cilj? Ili tu sad već ulazimo u prostor neke transcendencije? Možda? Ulazimo i u područje duhovnih bitaka i idejnih bitaka, gdje je katolicizam smatran, ajde, recimo, nekim bastionom autonomije u nekim svjetskim razmjerima, međunarodnim razmjerima, autonomije i, dakle, suverenosti neke, ne u teritorijalnom smislu, nego u smislu identiteta. Katolicizam je, dobro, mi smo katolici, pa naravno vjerujemo da katolicizam u najboljem smislu nasljeduje nauke Evanđelja i ostvaruje ono što je od Isusa Krista i od apostola ostalo i od otaca crkve i tako dalje. Znači, pravoslavlje je razbijeno na autokefalne crkve, a protestantizam se pose, kako bih rekao, raspršio na nevjerojatan broj. Znači, zapravo nemate, imate od čvrstih identiteta, imate katolicizam, ili smo imali, doživljava veliku krizu raznih vrsta, druge su krize u Latinskoj Americi, druge su ovdje, ali općenito je na udaru moralni poklad, znači antropološka i evanđeoska slika svijeta, od onoga muško-žensko stvori ih, što se sad hoće poništiti, pa do, ne znam, obitelji, do pobačaja, do eutanazije i do svega drugoga. Znači, na udaru je taj koncept, hoće se stvoriti neka druga slika, neka druga antropologija, neki drugi vrijednostno-moralni sustav i njega nametnuti svijetu. To je jedno što smeta kod katolicizma, a sad ima toga još što bi moglo biti. To bi ima tu, dakle, ako postoji ta neka, ajmo sad malo teorije zavjere, ako postoji neka zavjera protiv temelja kršćanstva, ako je glavni branik tih kršćanstva upravo Vatikan i katolicizam, onda možemo to sa takvom jednom tezom pokušati nekako objasniti. Ne? Ali međutim, tu je sad otvara se pitanje samog Vatikana, ne? Koji je izgubio tu neku čvrstinu branjenja vjere, branjenja istine, počeš i od samoga vrha, ne, kad je ono Pačamama, onaj kip Pačamame prije 2 godine, čini mi se, unijeli su ga u Vatikan, kardinali su to držali, papa je držao onaj da, kip te ovaj, da. Mislim, to već ulazi se u pitanje, to nije više pitanje hereze, to već se ulazi u prostor nekakvih ono, vražbina, copranja, ne znam kako bi to već... Vudua, je li? Da, pa tako je, jer oni su tamo te neke molitve, stavljena je Pača Mama na oltar, pa su onda oni molili te molitve, tih poganskih nekih obreda, rituala, pored njih su sjedili kardinali. Kako to razumjeti? Pogotovo jer kad pogledamo što se sa crkvom događa od drugog Vatikanskog koncila, svaki sljedeći papa je nekako sve, šta znam, slabiji, razvodnjeniji, ta vjera više nema onu snagu, one neke armature, društvene armature da drži to društvo jasno posloženo po načelima istine, laži, pravde, nepravde, raspoznavanja što je istina, što je neistina, raspoznavanje što je dobro, što je loše. Sve se pomutilo nekako. Ne? To je i taj izazov koji je naznačio od Nietzschea krajem 19. stoljeća, a osobito Spengler u onom dijelu Propast zapada, gdje govori o civilizacijama koje rastu, jačaju i doživljavaju neki svoj zenit i onda se urušavaju. Znači, ako bi se kršćanstvo poistovjetilo s bilo kojim oblikom
civilizacijskog izraza, onda bi kršćanstvo sigurno jednog dana umrlo, nestalo. No mi vjerujemo u Isusa Krista koji je rekao da se to neće dogoditi i kršćanstvo će preživjeti i crkva će preživjeti jer imamo obećanje da ju vrata paklena neće nadvladati. Neće nadvladati. To znači bit će gusto i da sad ne navodim još neke citate, još drastičnije iz Svetog pisma, bit će gusto, bit će teško. Iz toga izlazi se, znači imamo protivnika i onaj tko đavao postoji. Mislim, i to je jedna od stvari koju se pokušalo u novijoj povijesti ljude uvjeriti da đavao ne postoji, da su to izmišljotine, da je to neko apstraktno zlo, evolucija i tako da. Đavao postoji, zle sile postoje, one djeluju putem ljudi na razne načine, od one najmanje nepravde koju vi meni ili ja vama učinim, laži, neistine, neiskrenosti, pokvarenosti, pa do ovih na globalnom planu, naravno na onih gdje je veća moć koncentrirana, tu je još više, znači želja za moć, za vlašću, za dominacijom nad drugima. Imamo jake centre koji žele, mislim, pa kao u filmovima, ono, malo Jamesu Bondu, mislim, uvijek imate nekog tamo tipa, dobro, on je kao neki vuk samotnja koji sad hoće zavlada čovječanstvom ili uništi čovječanstvo, ali ako se to ne gleda samo slikovito, da će se vidjeti da postoje sile koje žele moć, vlast, podvrgnuti svijet. Mi vjerujemo da to, kad sam rekao đavao postoji, da onda i ti ljudi što se više odaju takvim porivima, da su bliži zlomu. Dobro, i sad kažete, znači, te duhovne sile djeluju kroz ljude, ne? Tako je. Ranije ste spomenuli onu kartu, onda bi sad mogli po toj karti detektirati tko se nalazi od, eto, ako ona dijelila države ili neke državne politike, tko se nalazi na kojoj strani dobra i zla. Isto tako bi mogli sada gledati kroz ove situacije, ovo što ste opisivali, što smo sad razgovarali o stanju na Hrvatskoj radioteleviziji ili ovim nekim drugim političkim situacijama, ali ako vrag tako, odnosno đavo djeluje kroz ljude, gdje se nalazi u toj podjeli dobra i zla, gdje se tu nalazi onda HDZ? HDZ je jedna od ljudskih tvorevina. HDZ... Za kog igraju oni onda, ne? Za čiji dres nose onda oni u svom srcu? Ma, znate što, svi veliki sustavi, to sam vam ja rekao isto, ako radite na Hrvatskoj televiziji, vi ste dio jednog sustava i sad najveći postotak ljudi u svim sustavima ni o čemu ne odlučuje, jedan dio ništa ne razumije, drugi ne želi ništa razumjeti jer mu je tako lakše u životu. Znači uvijek se, to ono piramidalno što sam vam spomenuo, uvijek je negdje temeljni kurs, temeljnu orijentaciju i glavnu politiku vodi vrlo mali broj ljudi. Sad je problem samo u tome zašto su ovi i do koje mjere su poslušni. To je ono što je kardinal Kuharić rekao, postoje crte s kojih se ne smiješ povući, koje se ne smije napustiti. Tu se sad u novijoj povijesti događa, znači najprije mic po mic, ono, ne znam, homoseksualno nešto, prvo je tolerancija, pa onda nediskriminacija, pa ne mržnja, pa ne isključivost, pa ne ovo, na kraju dođe do toga da se time praktički hoće nadomjestiti tradicionalni brak, ne kršćanski, nego cijelog čovječanstva, jer kršćanstvo svoj moral bazira na takozvanom naravnom zakonu, dakle, zato što je to naravno, onda su muško i žensko, jer su takvi stvoreni. Znači, to je to otupljivanje i zbog toga je važno u medijima, u intelektualnom, u književnosti, u umjetnosti, u svemu, boriti se protiv te tendencije da se otupi ljudska svijest, pozivati na odgovornost. U HDZ-u, ne znam, mislim, ja vjerujem, znam osobno da su mnogi bili mnogim stvarima nezadovoljni, ali nisu našli načina kako tu svoju volju izboriti se za nju. Pa evo sad, evo opet taj intervju, znači u jednom trenutku Porfirije kaže da su neki novi dokazi o Stepincu nađeni. E sad, crkva u Hrvatskoj se poziva da je ona Stepinčeva crkva. I znači, takva jedna izjava bi trebala odmah pokrenuti određene procese. Prvo, dajte nam recite o čemu se radi, pa da svi mi koji smo, koji eto vjerujemo da je Stepinac svetac,
onda smo mi svi u zabludi, ako vi, dakle, imate nešto, ne, pa dajte nam, recite da nismo u zabludi, to je jedno. A ako nemate, onda ne smijete izgovarati takve stvari, jer je to opasno, onda znači, idete u prostor nečega što se zove klevečenje, kleveta, ne. E sad, znači, tu je trebao na potezu biti onda, HDZ kaže da je demokršćanska stranka, znači, njemu, obično HDZ-ovci, barem većini HDZ-ovaca u srcu, ipak trebala biti figura Stepinca kao simbol nečega, tog nacionalnog jednog otpora koji on je to svojom osobnošću. Otpora savjesti, dakle, otpora savjesti. A s druge strane i tu hrvatski biskupi, od hrvatskih biskupa čuo sam jednog ili dvojicu samo da su nešto progovorili na tu temu. I sad kako ono, gdje je tu ta Božja onda strana? Gledajte, bilo bi nepravedno reći da oni nisu učinili ništa. Tko oni, kad kažem? Biskupi naši. Oni su, dakle, crkva, ja ju kažem, volim zvati, prije se zvalo crkva u Hrvata, kod Hrvata, ja kažem, radije govorim o crkvi među Hrvatima, ali nije bitno, dakle, ta crkva među Hrvatima je, što jeste, Stepinca i cijele ova desetljeća, vidjeli ste da je ona tu negdje na toj Stepinčevoj liniji. A konkretno, prije jedno 2 godine, ja mislim, ako ne i nešto više, 2-3 godine, je biskupska konferencija, dakle, svi hrvatski biskupi su poslali jedno pismo Srpskoj pravoslavnoj crkvi, dakle, patrijarhu i njihovim episkopima. Jedno dugo pismo, oni su ga poslali, nisu ga odmah objavili, no kako su oni u Beogradu nešto izvodili u međuvremenu, onda su ovi to objavili. I tu su pobrojene sve ove stvari, i u obranu Stepinca, i u prozivanje njih, čekajte, to je vaš Velimirović, vaš ovi, vaš oni. I to da nisu iznijeli nikakve nove dokaze na toj komisiji. I sve su oni tu iznijeli. E sad, postavlja se pitanje zašto nakon toga, to je jako vrijedan materijal, jako kvalitetan tekst, argumentiran, dakle, tu su se konzultirali s povjesničarima i crkvenim povjesničarima i sve, sav taj rezultat naše strane u radu te mješovite komisije. A sad, zašto poslije toga nisu to kapitalizirali, zašto nisu sada narodu objasnili malo i rekli elementarno, ta pisma koja on spominje jesu takva dokazana, nisu autentična, jesu, nisu, na kojem jeziku, što sa Stepincem, kako je on komunicirao, koji je kontekst, što je istrgnuto, to je pisao sad ovaj povjesničar, osvrt na to, doktor Jareb, ali očekivalo bi se da biskupi i crkveni povjesničari, da doktor Batelja je nešto, ali u prigodnoj propovedi, mislim, u Krašiću i u Jastrebarskom, gdje ono bio, on je tad nešto rekao. Ali to je pre malo. Ljudi očekuju da nam se kaže, pa dobro, ako je Stepinac nešto krivo, stvarno nešto krivo napravio, onda će se reći, pa dobro, ok, ljudski je griješiti, pa ako je svetac, i to temeljem mučeništva, dakle, svetac, onda ne znači da je on savršen i da on nije mogao nijedan krivi korak načiniti. A znate što, oni traže neku riječ, neki izraz koji onda tumače ovako ili onako. Dobro, ok, biskupi su to 2018. poslali to pismo, dosta je čudno to, recimo u tom pismu oni su tadašnjeg patrijarha Irineja oslovljavali vaša svetost. Ma dobro, to su Diplo kurtoazne formule, nemojte. Ne znam baš ono, da se smije to tako, ne? Pa, svetost je samo to jedna u katoličkoj. To je bonton međunarodnih... Ja sam čuo drugačije malo, ne? Međunarodnog ophođenja. Dobro, mislim... Mislim, sveto ili je ili nije, znate, ako vi vidite da je svetost u onoj drugoj crkvi, onda idete se tamo moliti. Mislim da su pretjerali, da su ga trebali gospodine, patrijarhe, episkopu i tako dalje, da nisu trebali s tim. Da, nisam čuo da je netko nazvao nekoga iz katoličke crkve, tako da te, iz Srpske pravoslavne crkve da se oslovljava, tako. No dobro. Međutim, kako to da demokršćanski zastupnici u Hrvatskom saboru,
koji bi trebali ako su demokršćani, sad se opet vraćamo na to, znate, zatražiti od predsjednika sabora koji isto tako demokršćan, koji isto tako vjeruje u Boga, ide u crkvu i tako. Zar ne bi oni trebali reći, pa čekajte, moramo sazvati vanrednu sjednicu sabora i staviti na dnevni red to pitanje i otvoriti kako je moguće da se ovakve stvari izgovaraju na javnoj televiziji. Evo, to je ono što je čudno, evo, kako to da se to nije dogodilo? Kako ne? Stvari stoje, pa i mene to zanima, ali učinit ću da oni budu dovedeni u situaciju da se očituju. Dakle, mi ćemo s ovom, kako sad stvari stoje, peticijskom inicijativom, stoje tako da se onaj bastion u kojem ste vi radili na Prisavlju, zabio je glavu u pjesak, i za njih ne postoji ni peticija, ni potpisnici, ni mediji koji to prenose, ni cijela taj dio javnosti, njima to ništa ne znači, zabili glavu u pjesak i misle da i mi ne možemo ništa. Pretpostavljaju da ih štiti, i vjerojatno ih štiti izvršna vlast, aktualne većine, odnosno vlada, i oni se tako ponašaju. No mi ćemo, ako bude ogluha, za sad je ogluha, mi ćemo sada krenuti korak dalje i obratiti se i nadležnom saborskom odboru i svim zastupnicima u saboru, jer vlada nema ingerencije nad Hrvatskom radiotelevizijom. To bi bilo direktno zadiranje izvršne vlasti u, ne znam, neovisno ili kako, autonomno informiranje. Vlada nema ingerencije, ali Sabor ima i njegov odbor, i onda ćemo čekati i paziti i pratiti kako će svaki zastupnik, svaki klub i svaka stranka se prema tome postaviti. Kad se već nisu do sad postavili, dobro, slučaj je htio da je gospodin Penava jedini od zastupnika potpisnik ove naše peticije, ali nisu mnogi ni dobili šansu bili, jer je to na dva dana se slalo raznim privatnim kontaktima, a tad će svatko javno morati se postaviti i reći nešto o tome. Dakle, je formalni je povod televizija, ali je dublja dimenzija, razina je toga, je li ovdje Zagrebom vlada Beograd, je li nama veći autoritet srpska, takozvana Srpska pravoslavna crkva, ili nam je veći autoritet vlastiti biskupi, vlastiti ljudi, vlastita zemlja, vlastiti narod i vlastiti blaženik, koji je uostalom proglašen blaženikom od pape Ivana Pavla II. Ali imate osjećaj da su nekako Hrvati omlohavili, recimo? A naravno da su omlohavili. Moj prijatelj Nenad Piskač je stvorio jednu sliku tog kotla, tih HDZ-ovac, i ne samo njih, ali primarno njih, kao žaba u koje su u nekom kotlu. I sad taj kotao se pomalo grije, njima je lijepo ugodno, oni se tamo malo brčkaju i misle, joj, baš dobro, i sve toplije, dok ne budu skuhane. Sad i očito je da su mnogi ljudi jednostavno skuhani. Što mentalno, što egzistencijalno. Jednostavno su, nalaze se u situaciji, ili se nalaze u situaciji da ne mogu ništa učiniti. To je ono što ljudi koji nemaju iskustvo stranačkog rada, ja ga imam, ne razumiju. Meni su prijatelji još davni godina, početkom 90. joj uvijek, pa zašto tvoj HDZ nije napravio ovo, zašto je učinio ono? Onda sam ja jednom svom prijatelju rekao, ma čuj, kažem ja, HDZ ti uopće ne postoji. Onda on mene gleda ovako, kako HDZ ne postoji. Pa kažem ja, HDZ je apstrakcija. Odluke donose ovi ili oni, kako bih rekao, u danim situacijama donose se odluke. Što sam ja u HDZ-u, što sam osnivač HDZ-a, to što sam član bio nekih središnjih tijela i tada, ko te pita o tome? Nitko te ne pita, nekakav ministar, neka vlada, neki predsjednik države, onaj donose odluke, ili ovi izvan, u javnom sektoru ili u nekom širem sektoru. Ne znaš, ne možeš to ni znati sve, a kamoli da odlučuješ. Mislim, probavate, IDS kontrolira cijelu Istru, ne? SDSS koji ima, ne znam, 500 puta manje članova, zauzeli su jedan značajan prostor u hrvatskom zakonodavno izvršnoj vlasti, po tim lokalnim upravama, svugdje neki tajnici u državnim ministarstvima. HNS, cijela energetika kontrolira. Kako to da HDZ ništa ne kontrolira? Mi imamo problem, da, kontrolira HDZ, ali ne 200.000 ili Bog zna koliko ima članova, to se i onako ne zna. Koliko?
Molim? Nego koliko sad koliko članova? Nego koliko onda ljudi zapravo iz HDZ-a kontrolira? Kontroliraju, to vam je tako i u HDZ-u, to vam je tako u udrugama, to vam je tako u Matici Hrvatskoj, to vam je tako u nizu ustanova i udruga. Vršni 1, 2, 3 čovjeka ili koliko ih ima, oni odlučuju i drže stvari pod kontrolom, a drugi su to statiraju i tu su za ukras da znači, izađu na neke izbore. Znači tajnik, potpredsjednik, zamjenik, znači taj krug ih. Da, u principu oni koji su prvi. Predsjedništvo, znači, imate, uvijek morate gledati znači, stranačku strukturu, s tim da je ova na županijskim i gradskim, općinskim razinama isto vrlo jaka i moćna. Ona je tako velik problem. Nije samo ova vršna struktura. Dapače, ja mislim da je predsjednik HDZ-a Plenković bi neke stvari bio htio napraviti, ali evo vidite, sada sigurno je da gospodin Mikulić nije bio njegova opcija i njegov izbor kad je on preuzeo HDZ. A gospodin Mikulić je opstao, dapače je ojačao samo s jedne dužnosti na drugu, govorim to kao primjer, uopće ne ulazim u razloge. Znači vidite da su pritisci, ali gospodin Mikulić, ali ne HDZ grada Zagreba. E sad, politika je ono što kažu kruh sa 7 kora, to je više boj, to je jedna disciplina upravljanja i manipuliranja ljudima. I onda vi možete doći na neke izbore, na neki opći sabor ili na neki gradsku izbornu skupštinu i ta će vam se dotad pripremiti, ponuditi 1, 2, često sad samo jedan kandidat, ali da su i 2, 3 i onda vi možete birati i odete doma i poslije toga oni koji su izabrali rade kako hoće. Ne? A tko je, evo sad, znači, lokalni izbori su uskoro, tko je onda stvarni kandidat HDZ-a na izborima? Ne? Tu se razne priče kreću, nešto. Ja to ne znam, mislim, stvarno nisam insider HDZ-a, vrlo... Čujem da je Tomašević stvarni, jel? Koliko je? Molim? Da je Tomašević zapravo... Pa ne znam. Neka opcija na koju vodstvo HDZ-a igra sad. Ne znam, već prije... Znate te neke Soroševe financijske strukture, pa taj jedan globalistički koncept koji je, u kojem se čini se vodeći ljudi HDZ-a, jel ta neka, može li se tu raditi nekakva konstrukcija politička? Već prije jedno 19-20 godina sam napisao u nekom članku u Hrvatskom slovu, baveći se tim stvarima, ne želim Hrvatsku u kojoj je sve moguće. To je to bilo. Da ne može nitko staviti ruku u vatru, da ne znam, HDZ neće igrati na ovoga Tomaševića, kao što ne možete staviti ruku u vatru da nije igrao na Milanovića kao predsjedničkog kandidata, potajno da postane predsjednik. Dakle, i sad, to je to, znate, zato kažem, transparentnost, demokracija, kontrola, javnost, svijest svih koji su uključeni u to, koji mogu nešto učiniti. Tu po cijeloj skali imamo šupljine i onda dolaze tako monstruozne situacije da je moguće, pa sjetite se u ostalom, evo, Ivo Sanader je 2005. Po tadašnjim procjenama izglede da ugrozi Stipu Mesića i imao Andrija Hebrang. Možda ne bi uspio, ali imao je najveće izglede od svih tada. Ne, on neće Hebranga, nego stavlja Jadranku Kosor da izgubi. Zatim 2010. kad je Andrija Hebrang više nije bio tako, ni blizu tako popularan, stavlja njega i onda mu, sad neću tvrditi je li on osobno ili tko, onda mu još 3 druga protukandidata stave samo da ne bi uspio, da bi bio izabran Josipović. Znate, pa to nije normalno. Zato sam ja rekao, pa neću, mislim... Pa kakvi su to paktovi onda? Zašto bi Sanaderu odgovarao Josipović? Ili Mesićne? Koje su to bile onda kombinacije? Ne znam, to treba pitati njih. Je li bio tad, sjećate se u ostalom da je na jednom saboru HDZ-a u Ciboni, koji nije bio sabor, nego miting od, ne znam, 10.000 ljudi, aklamacijom, pri čemu... Znate... A recite... Ima li to nekakve veze sa Ministarstvom vanjskih poslova? Vi ste djelatnik Ministarstva vanjskih poslova, kaže se da je Sanader iz diplomacije, pa je onda Plenković iz diplomacije, Zoran Milanović, je li to tamo neki duh lebdi, nekakva političko oblikovanje tih ljudi? Spominje se tu ta, nekak se zove, bivši sekretar vanjskih poslova Jugoslavije,
Budimir Lončar. Dakle, ta nekakva jugoslavenština da lebdi ministarstvom vanjskih poslova. Ja sam ih sve upoznao, površno većinom ili malo manje površno, ali sve sam i sve s to moji bivši kolege. Osobno smatram da nije u redu da na najviša mjesta u državi u takvom postotku dolaze ljudi iz diplomacije. Diplomacija je posebna disciplina. Vi ste tu okrenuti prema van, vi provodite nečiju politiku nekog domaćeg, ne znam, nekog Franje Tuđmana, recimo, ili tko je već predsjednik, tko je sabor, tko je vlada, vi ste tu da provodite. E sad, kad vi iz diplomacije prelazite u kreatore, dakle, iz provoditelja vanjske politike ili komunikatora sa svijetom, kad prelazite u kreatore vanjske politike, može vam nedostajati neke bitne dimenzije unutarnjeg nacionalnog iskustva, stanja i interesa. Recimo, jedno od pravila koje se, nažalost, jako često kršilo je bilo da nakon što ste na mandatu bili, ne znam, 3-4 godine kao diplomat ili veleposlanik, da se vratite najmanje 2 godine biti u domovini, da ne zaboravite koja je vaša domovina, koja je vaša država, da tu živite tu pa da onda idete van. A to se, nažalost, često kršilo. Znači, to imaju i druge zemlje. Znači, jer ti u diplomaciji ti se pogubiš, ti si sa svima, mi smo građani svijeta, znate, svi želimo isto, bavimo se međunarodnim odnosima, mirom, sigurnošću, konvencijama, ne znam ni ja, integracijama. Dobro, plaćica svaki mjesec. Plaćica tu i tako dalje. I ti zapravo, tebi je ono što kažu stari Latini, što su rekli ubi bene ibi patria, gdje je dobro, tu je tvoja domovina. Ali ne, ovo je tvoja domovina i ti moraš biti toga svjestan. Znači, e sad, ovaj duh što ste pitali, je li postoji? Pa čujte, ja osobno nisam bio osoba, kad sam ušao u tu diplomaciju, nisam bio, kako bih rekao, poželjna osoba. Ja sam dospio tamo jer je ured predsjednika, dakle Franjo Tuđman, osobno stao iza mene. To, ja se nisam osjećao tamo kao među svojima u vršnim strukturama ministarstva. Bilo je, naravno, kolega poput mene, koji su posle svi negdje eliminirani ili su, ne znam, neki su otišli u mirovinu i tako dalje. Znači, taj duh na Zrinjevcu nije bio duh kojim sam ja još i 95. 6. 7. bio zadovoljan. Samo, naravno, oni su u bitnim stvarima tada morali provoditi ono što Franjo Tuđman, odnosno službena državna vlast i vladajuća stranka, kaže i od njih zatraži. Nisu mogli to ignorirati. Poslije, kada je nestalo vrhovnog autoriteta, tada se taj duh izlazio iz boce i radio je što je radio. Znači, pa jednim drugim kriterijima od onih koji ljudi doma nekako imaju pred očima. Da. I pratite ovo što Zdravko Mamić objavljuje na svom Facebooku o pojedinim sucima, o stanju pravosuđa u Hrvatskoj. A čujte, što reći, mislim, to samo ponešto pratim, mislim, to, kako to izgleda, kako imate dojam? Izgleda to poražavajuće. Znate, čujte, on je strana u sporu, njemu se ne može ni sve vjerovati, niti se sve uzimati zdravo za gotovo, ali iz onoga što je iznio, očito se pokazuje da je postoji nezakonitost, koruptivni sustav odnosa. Pa gle, pa ono, pa smo spomenuli prije ove emisije, taj pokret za hrvatsku budućnost, tu inicijativu. Mi smo 2018. u tom svom proglasu hrvatskom narodu rekli, među prvim točkama, iscrpljen je dosadašnji model političkog i gospodarskog upravljanja Hrvatskom. Model je iscrpljen. Model treba promijeniti. Ne možemo, nema izlaza iz toga. Znate, sad će Mamić optužiti njih, oni će, ne znam, njega, oni će se vaditi, braniti, kako se svi oni zovu. Mi moramo naći izlaz iz tog modela takvih odnosa. Znači, jedna totalna revizija, je li to nekakva druga, treća, četvrta Hrvatska, znate, kao ono, druga, treća Francuska republika ili nešto. Mi moramo ići na korijenitu promjenu, samo mora se skupiti svijesti i snaga ljudi,
kompetentnih, kvalificiranih ljudi, dobronamjernih ljudi, koji bi pokušali to pretočiti u političke programe i u neki koncept kako s tim svim izaći na kraj. Znate, ovo se samo od sebe ne može raščistiti. Možda kažete možda druga treća, odnosno treća Jugoslavija. Možda se radi, oni koji rade na tome, što gora, i to je bilo već od početka 90-ih, oni koji su mogli, koji su radili protiv. Što gora Hrvatska, to bolje. Dakle, taj jedan, mi tu vidimo, mi zapravo govorimo o jednom kaosu. Ne? Dakle, to je jedan koncept kaosa, je li to jedan politički koncept kaosa, bez obzira, sad ovo, rekli ste Zdravko Mamić, on je zainteresirana strana, ali ono, znate, u šali uvijek ima pola istine, kako se kaže. To sigurno ima da ima dosta istine. Već neke pola istina su vrlo upozoravajuće. A da nije on jedini koji to govore. I svi mi imamo na ovaj ili onaj način neka iskustva. Eto, ja imam, nažalost, takvih iskustva sa našim pravosuđem i vidim da tu stvari ne idu po logici prava, istine, pravde i tako dalje, nego po logici nekih lobija, recimo. To je ono što kad ta ova Karolina Vidović Krišto s pravom ističe tu dimenziju vladavine prava, rule of law, zakon prava, pravilo prava, ili Nijemci imaju izraz pravna država, Rechtsstaat, mislim, ono, dakle, i, znate, problem počinje u tome, prvi put kad se to ignorira, da se neki zakon prekrši, a da netko ne odgovara, ili neko pravilo se prekrši, i ništa, slegnu ramenima, i drugi, i treći put, to je ovo što ste rekli, otupljivanje, kako smo otupljeni, pa čujte, policija je, ne znam, protiv nekih ljudi podnosila po 50 kaznenih prijava, državno odvjetništvo nije ništa poduzimalo, pa zamislite kako se sad taj policajac osjeća da ide pisati uzalud 51. Put prijava. Dakle, ova pitanje vezano s kaos, ne? Dakle, evo, tu smo sad konstatirali ta jedna pravna, to je jedno pravno ludilo koje se događa u Hrvatskoj. Pa onda kada imamo sad te neke elemente, dakle, tih nekih neojugoslavenskih političkih koncepcija koje su vidljive kroz razne i medijske i kulturne i političke projekte koji djeluju legalno u Hrvatskoj, pa onda imamo tu sa strani malo tog velikosrpskog koncepta koji kroz tu djelovanje nacionalnih manjina imputira, pa onda imamo malo tih nekih globalnih antikršćanskih, antikatoličkih inicijativa, jesu li to masoni, ovi oni koji već, ali vidimo da neko djelovanje postoji, mi ga osjećamo, bez obzira znamo li tko stoji iza toga. I sad onda se postavlja pitanje, cijela ta jedna kaotična situacija, ta jedan koncept kaosa, političkog kaosa koji se događa, je li to zapravo nešto slično onome onih 30-ak dana postojanje one države Slovenaca, Hrvata i Srba, znate ono listopad, studeni, nešto o tome Krleža piše o onoj pijanoj novinarskoj noći. Dakle, on oslikava tu atmosferu, recimo, koja je bila u toj jednoj sekvenciji u jednom klubu kad su došli srpski oficiri tamo. Dakle, ali zapravo cijela ta koncepcija je zapravo koncepcija državne izdaje, znate. Događa li se nama sve ovo što se događa zapravo, može li se sve ovo što se sada događa u Hrvatskoj nazvati jedna državna izdaja, znate, izdaja onih načela, onih principa, onih ideja, a u konačnici cijelog tog državnog sustava koji je stvaran i skupo plaćan kroz brojne naraštaje koji su prije nas pokušavali stvoriti ovo što se konačno stvorilo. Da, rekao sam već da ne volim jake riječi zbog toga što onda morate uvijek specificirati koje vrste, ne znam, od prodaje trupaca, od zemljišta, od banaka, privatizacije. Ali sve te pazne kad spojite, kad vidite onda global, šta se događa? Znate što, teško je reći da postoje na svijetu u globalu nekakva dominantna sila koja njim vlada, i pa i ni neka masonerija ili već kako ih hoćete zvati. Ali ono što ja primjećujem, što svi možemo vidjeti, pa i tijekom ove prošle godine korona krize, epidemije i tako dalje, kapital bogatih se jako povećao. Najbogatijih. To je, znači, imamo jedan tržišni razlog kojemu smetaju granice
nacionalne, jer barijere, znate, ono, ekonomske, trgovina. Šta će mi sad u Crnoj Gori jedna filijala, na Kosovu druga, u Makedoniji treća, te male zemljice, ja ću sad trošiti novce. Sve je bolje da je to, ne znam, jedno tržište, regionalno tržište, evropsko tržište, to je jedna stvar. Druga stvar je bitka između moćnih za pojedine dijelove svijeta. Treća stvar koju nisam se sjetio reći, ovo kad ste spominjali prst prema Vatikanu, klin prst prema Vatikanu, u igri je, posebno je na udaru Europa kao kontinent. Sad mi možemo, znate, mi možemo biti jako nezadovoljni i kritički govoriti o europskim politikama i političarima i državama i duhovnim kretanjima, ali Europa je još uvijek, ona je bila generator ideja, napredan niz stoljeća, napretka i tehničkog i znanstvenog i humanističkog i sustava vrijednosti. Ona je izvozila to. Mislim, ona je izvezla Latinska Amerika, mislim, pa čujte, teologija oslobođenja, pa to je došlo iz Europe, to je marksistički pristup tome. Kina suvremena, pa to je na temelju marksizma nastala, plus onda kapitalizam zapad. Znači, Europa, Zapad, a posebno Europa, je bila to nekako žarište svijeta, duhovno žarište. I to je sada na udaru. To me prijeti uništenje, bilo razvodnjavanjem, bilo migracijama, bilo ovim mentalnim procesima da se ljude preoblikuje i da oblače nekakve čudne boje i tako dalje, da se smatraju transovi i transoni. Mislim, to je udar na taj dio, tako da i ta podjela Europe, znate, da ne biste krivo shvatilo, nije to sad istok zapad pravoslavlje, nego je bitno je napraviti podjelu, podijeliti, to je ono što sam rekao đavao, jedna od njegovih definicija, da je on djelitelj, onaj koji dijeli ljude, dijeli, jer u podjeli, ono, pa i divide timpera, ona rimska je to, podijeli pa vladaj, ali podijeli kako tebi odgovara. Znači, imamo i ekonomske interese, ali imamo, znate, možda je, mi svi mislimo da ljudi, to je, ja ne mislim tako, jer imam iskustvo iz diplomacije. Općenito se misli svi tamo, Merkel, Macron, ovi, oni, Biden, svi oni pušu u istu tikvu, oni su nekako trilateralama, Bilderbergzima i tako dalje. Dobro, oni se sastaju, što tamo rade, kako se sporazumijevaju, ne znam, ali kad god dođe do nekog sukoba interesa, ne znam, između Njemačke i Francuske, između Europske unije i Sjedinjenih Država, tad počnu i iskre sjeva. Dakle, svi su oni ipak na neki način i krvavi ispod kože. I ova je Njemac, ona je Francuz, ona je Amerikanac, ona je Englez i tako dalje. Možda je to, mislim, što inače nije baš za neku preveliku pohvalu, ali možda je to ipak nekakva garancija da neki novi totalitarizam neće zavladati svijetom. Taj nacionalizam, zdravi nacionalizam, patriotizam, znači briga za svoje prvo, kao što je normalno, prvo svoja obitelj, pa zavičaj, pa narod, država, pa svoj kontinent, zabrinut sam za europski kontinent. I u tom kontekstu gledam i ovo što se događa s Hrvatskom. I taj kaos koji se stvara. I mi nismo ni svjesni šta se može događati sljedećih godina i desetljeća s Europom, koja postaje sve manje, kako bi rekao, populacijski, sve manji udjel ima u ukupnom stanovništvu. Ona je sad negdje spala, čini mi se, na 7-8%. Dakle, 500, dobro ako računate šire od Europske unije, 600 milijuna ljudi, naspram 7 milijardi i 800 milijuna na cijelom svijetu po nekim procjenama sad ima ljudi. Znači, tu imate Afriku koja je u velikoj demografskoj progresiji, ja ne znam kako će ta Afrika uopće, znate, oni su, mnogi su jako siromašni i sada. Veliki prirast, suše su, nevolje, Boko Haram, terorizmi, udari, politički, mislim, pa to stotine milijuna ljudi može nahrupiti iz Afrike nekontrolirano ovamo, znate, i šta ćete onda pucati u njih, znate, to su sve jako teški problemi, mi smo dio toga, ali i sad koje vrijednosti ćemo tad braniti, znate, mi smo svi alergični na te migrante, zašto oni ilegalne, nekontrolirane i tako dalje, ali to može se pokazati tek
prethodnica nečega što može doći. I ne samo mirnim putem, nego su i invazije moguće određenih sila. Dakle, to je sad pitanje opet nacionalne sigurnosti. Zato Hrvatsku treba ojačati iznutra. Ja ne znam tko će to učiniti, ali mi moramo stvoriti svijest da je to potrebno. Dakle, ja nisam HDZ-ovac, nisam ni anti-HDZ-ovac, nisam anti, ne volim biti anti, jer anti ne daje rješenje. Mi smo Hrvati stoljećima bili pod tuđinskim vlastima i sad stalno si kritizirao one tamo što nam rade. Ok, i sad smo dobili svoju državu. Ajmo pokazati, ok, nismo zadovoljni HDZ-om, SDP-om, ne znam, SDSS-om, ajmo vidjeti što možemo stvoriti kao alternativu tome. Idemo graditi tu pozitivnu, jer znate, neće hrvatski narod, može biti HDZ kakav god hoće, neće hrvatski narod, većina toga, ni izaći na izbore i od onih, vidite da sad izađe jako malo, HDZ je dobio 16-17%, 16,5% na prošlim izborima, ali on svih birača, ali on s tim vlada. Ali nije ga dobio, ne znam, Domovinski pokret, dobio je HDZ toliko. Znači, mi moramo, neće se doći do preokreta dokle taj narod, kakav god on je, ne prepozna nekoga u kojem se može pouzdati da će sve bitne funkcije države prvo sačuvati. Znate, treba održati sustave mirovinske, ove, one, socijalne. Nije to samo po sebi, ništa nije zagarantirano. Znate, to bi tek bio pravi kaos. U zdravstvu, to je nerješivo. Šta će se dogoditi sa zdravstvom? Ti dugovi, to se skupa. Ne. Šta? Pa, nema rješenja. Pa mora ga biti rješenja. Znači, moramo povećati zaposlenost. Znači, trebalo bi pozitivno razmišljati i vidjeti jesmo li mi Hrvati, ako smo bili u stanju onda bez oružja i bez međunarodne potpore, oduprijeti se agresoru, izboriti se za tu svoju državu, da pače i postići priznanje na jednom diplomatskom planu međunarodnom, pa možemo li mi sad? Pa možemo, samo treba nekako naći forme kroz koje će te pozitivne energije nacionalne izbiti i gdje će se Hrvati udružiti oko pozitivnog programa. Pravosuđe, politika, ekonomija. Ali ovo mentalno, mislim da sve polazi od ideja. Znate, ideja. I ono je dobro, sad Feuerbach, filozofi su različito tumačili svijet. Moramo se, ja nisam nikad bio marksista, ali moramo se vraćati na to. Jer je Marks krenuo te teze 11. o Feuerbachu. Filozofi su različito tumačili svijet. Riječ je o tom da se svijet promijeni. Ta je univerzalna njegova Feuerbachova teza, vrijedi i danas. Kako postići da se ta naša Hrvatska promijeni napolje? Znači, to ne možemo samo santi i samo s primjećivanjem da ne valja ovo, da nam rade ono. Volio bih da dođe, to bi bila neka metanoja, da se svi negdje neki klik da se dogodi, da idemo tražiti ono sve što vrijedi, spojiti i stvarati tu našu. Imamo, Bog nam je dao stvarno. Da, bilo bi lijepo da se dogodi, da. Ali evo, svi to nekako zazivamo, a nikako da se dogodi. I šta mislite, evo sad tu ste malo onako proširili vidik ove naše analize na neke globalne procese, pa s obzirom na sve te prijetnje, spomenuli ste sušu u Africi, ono, jako ljudi malo su to priče. Skakavce u Etiopiji, Sahara se recimo širi, se pojas. Sahara se širi. Puno ljudi u kretanju, kažu neke procjene 10-20 milijuna da je stalno u kretanju, u traženju nekog prostora gdje bi mogli se živjeti. Pa tu je Kina sa, evo sad taj neki gospodarski rat, zapravo Amerika, Engleska pokušavaju cijeniti Kinu, ali ne shvaćaju da je Kina u poziciji da njih ucijeni, ako im neće isporučiti robu, svijet će stati, jer Kina kontrolira, dakle, kontrolira ove neke temeljne tehničke preduvjete za održanje ove naše civilizacije. Evo, baš smo sad, danas smo tu nešto printali, išli smo, nismo mogli tonera, evo da ne, ove neke zamjenske, imate originalni toner koji je 900 kuna, a ovaj zamjenski je 120, ne, i sad ovog zamjenskog više nema, a zato jer Kina ne isporučuje i tako dalje, ne. Ko zna kad će doći. Dakle, to su neke situacije o kojima se, kada pričamo o ovim našim temama, HDZ, HRT, ne znam, Porfirije i tako dalje, koje su možda prve tu na udaru, a zapravo preusmjeravaju pozornost sa nekih tih procesa. I baš evo sad kad ste to dotaknuli, što mislite, u kom pravcu će se ti procesi
razvijati u sljedećih 3 ili 5 godina, neka bliže budućnosti? Ne? Visoki su rizici. Ja ne želim, nitko ne zna što će se točno događati. Jako su veliki rizici i Južnom Kineskom moru i eventualne invazije Kine na Tajvan. Veliki su rizici u Crvenom, u ovome Persijskom zaljevu, s Iranom, u Crnomorskom području, a može se i drugdje pojaviti. Sad su ta tehnika, ta znanost koje u vojne tehnologije, ove ruske podmornice koje sad usavršavaju, koje mogu ići pod dnu oceana i nositi nuklearno oružje. To je strašno. Zapravo bi se čovječanstvo trebalo zamisliti, za Boga miloga, pa dokle smo mi to došli, da smišljamo što paklenije oružje da bismo jedni druge uništili. Zašto je to tako? Znači, kriza, ali u toj situaciji, pa i bez tih najdrastičnijih, ne znam, velikih ratova. Ono što je pokazala korona kriza na svjetskim razmjerima, nesigurnost takozvanih lanaca opskrbe koji dolaze iz daljeg. Znači, svaka država, svaka zemlja bi trebala napraviti neki katalog onoga što je njoj bitno, vitalno. Znači, prije je to bilo ono pšenica, brašno, ovo, ono, ali ja bih rekao, ne samo pšenica, nego i kvasac, sinoć sam kupovao u trgovini, kvasac da radi kruha, pa on je detaširan iz Hrvatske, on što god vidim to se proizvodi u Turskoj, jer je taj neki kapitalist opet sve pokupovao u srednjoj Europi i jugoistočnoj i onda je racionalizirao i ostavio jednu tvornicu u nekoj zemlji, možda dvije, a drugo su samo, znači, kako ćete praviti kruh bez kvasca ako ga sutra ne, znači, katalog svega toga, dakle, od energije, od hrane, svježe hrane, zdrave hrane, lijekova, medikamenata, sad naravno Hrvatska ne, ovo što kažete, kompjutore, tonere, Hrvatska to se ne proizvodi, ali ok, bez kompjutora se može preživjeti ako baš dođe gužva, ali znate, bez hrane ne može ili bez nekih osnovnih stvari, energije. I tu bi trebalo, sad, kapitalizam je išao ono tržište, slobodno tržište, uklanjamo barijere, globalizacija i sad sve nije bitno gdje se što proizvodi. Sad je počelo tek, ne znam, Njemačka je prije godinu, dvije spriječila da Kina kupi neka poduzeća Njemačka. Ali tako nije smjela to po međunarodnim regulacijama nam, nego tako da proglasi od posebnog interesa, sigurnosnog interesa, pa onda ne dopusti da to neko poduzeće ode u kinesko vlasništvo. Znači, tu se pokazuje potreba ovdje određenog, neću reći zatvaranja, ne može se to države zatvoriti u sebe, ali ono bitno da mi njegujemo tu i da možemo živjeti od toga u puno gorijim vremenima, da ne kažem onda i obrana i sigurnost i sve to skupa. Evo, Njemačka kad vidim sad uvodi domobranstvo dragovoljno, sad je najnovija odluka. Znači, da osposobi ljude za slučaj potrebe, osim one profesionalne vojske, da imaju još. Pa mi smo ukinuli vojni rok i zamislite da sutra bude neki rat, pa nitko ne zna ni pušku, ni sklopit, ni rasklopit, ni pušku, a kamoli što drugo. Da. Znate. Da, i onda još kad pogledamo tu Hrvatsku neku političku alternativu, takozvanu oporbu, koja ono, je unutar sebe prilično nehomogena, često i antagonizirana i posvađana i onda kada vidimo sve te izazove vanjske, izbliže ili danjeg susjedstva, kamo to vodi, što će se dogoditi? Ranije ste rekli, tu ne postoji ono, neka politička ideja koja bi pokrenula ljude u pravcu stvaranja, da nisu stalno anti, kako ste rekli, dakle, svi volimo da kritizirati, svi da. Ono, najlakše biti protiv nečega, najlakše uočiti što je krivo, ali nema ideje koja bi rekla, pronašla recept što je ispravno, a nema onda niti čovjeka koji bi krenuo tim ispravnim putem, pa svjedočio svojim primjerom kako stvarati umjesto uništavati. I sad kad smo u tako jedno, i onda još kad tu dodamo taj jedan duhovni sukob, tu jednu mlokavost i da. Morala i mlokavost tih duhovnih struktura koje bi trebale biti pastiri, voditi ljude, pa ovo je, to baš ne izgleda. Ne izgleda nimalo ružičasto, ali ono što treba okupići na nacionalnu neku koncentraciju, okupljanje
kvalitetnijih, kompetentnijih ljudi i izrade programa, ozbiljnih strategija, vrlo konkretno. Nije to tako preteško, samo moraju biti ljudi koji imaju teoretska i praktička znanja, ne samo jedna, ne samo druga, nego i jedna i druga. Ali svih stvari, jer ovo recimo međunarodne dimenzije, mnogi ne misle na to, financijske dimenzije, ugovorni obveze, aranžmani koje imamo prema svijetu i tako dalje. Sve to treba, kako bih rekao, kao jedan veliko računalo staviti, sve elemente za procesuiranje da se vidi, aha, e sad ovo, možemo mlijeko proizvoditi, možemo pšenicu, možemo ovo bilje, ono bilje, lijekove, imunološki. Ali znate, evo kao i imunološki, pa čujte, mijenjale su se vlasti, HDZ i ovi, i oni, i grad, i država. I... Ajde sad vi meni recite zašto nismo mi mogli taj imunološki sačuvati na onoj razini na kojoj on postojao. Mislim, misterij gotovo. Kao da je netko, sad, ali mi ne mogu... Jer onda to neko destruktivno zlo postalo dominantna neko nadahnuće koje onda, evo, baš taj primjer imunološkog zavoda je, to je nevjerojatno što. Pogotovo sad u ovoj situaciji pandemije, odlično bi bilo da i mi možemo sudjelovati u stvaranju nekakvog cjepiva, proizvodnje. Sad se govori o cjepivnoj diplomaciji, a može se govoriti o cjepivnoj suverenosti. Mislim, imali bi neku, ne samo suverenost, nego i mogli bi na tržište staviti. Možemo se onda tu govoriti o dominaciji nekakvog zločudnog, destruktivnog nadahnuća. Pa može, ja ne, sad, znate, teško je biti prorok. Ja vjerujem da ima i toga, ali uvijek sam skloniji onom realističkom. Dakle, interesi velikih korporacija, kojima ne treba sad tu nekakav, u nekoj maloj Hrvatskoj, neki koji može proizvoditi i njima ući u njihovu igru. I oni imaju dosta novaca i uspiju onda neke ljude za sitne novce vjerojatno ili potkupiti ili im na drugi način im uspiju postići, ne znam, mislim, trebalo bi otkriti arhive, trebalo bi pisati o svemu tome, istraživati, zapravo i istraživačko novinarstvo, vidite, i ono je, ja mislim da se slažete negdje, ostalo, ovaj, mi smo u tim medijima, mislim, ono, znate, i medijske blokade, to je to. Mislim, evo, mi u tom hrvatskom nebu imamo jednu portal, jedan koji se privatni, sitni, ono, sitno slabi, ali imate prostor slobode. Mi svi zapravo se borimo za prostor slobode, kao ovo. Ovi vas, televizija vam neće objaviti, ne znam što god neće objaviti. HINA neće objaviti ako procjeni da to nije njezino ili da to ne mora objaviti ili iz nekih razloga političke korektnosti ili ne znam čega. I sad se svi borimo za prostor slobode, a to je tehnička stvar, prostor slobode, a ona prava dimenzija je prostor kreativnosti, a ne da se bavimo, znate, tim tehničkim, trivialnim... Da. Dobro, evo, gospodin Gavran, šta za kraj? Pesimizam, optimizam, šta reći? Ne? Kažem, eto, hrvatski narod je bio 900 i koliko godina u raznim i teškim situacijama. Recimo, ako se sjetite, evo imamo i nas, naše Hrvate u Bosni i Hercegovini i drugdje, negdje početkom 19. stoljeća, su je jako malo katolika ostalo, ta su se vjerski popisivali u Bosni i Hercegovini, negdje 20-30 tisuća. Cijeloj Bosni i Hercegovini, u kojoj mi nismo imali biskupije od odlaska, od ono pada jajca ili negdje tamo pada Bosne, pa do kraja 19. stoljeća. Nije bilo ni jedne katoličke biskupije u cijeloj Bosni i Hercegovini. Znači, bilo je jako slabo, pa onda ono, sjetite se, iseljavanje iz Dalmacije, s otoka, iz ovih sjevernih krajeva, pa ratni pomori, pa tuđinski vladari, pa nekako je taj, pa i 91. mislim, bilo je, pazite, odnosi snaga su bili takvi da mi kao Hrvati nismo gotovo ničim raspolagali, ovi su imali sve strukture i sigurnosne i političke i organizacijske. To je isto čudo, kako se moglo, to, kako smo se uspjeli izboriti, ne znam, ja vjerujem da je to isto Božje čudo, sa svim priznanjem na i zaslugama svih branitelja i predsjednika Tuđmana i svih drugih, ali tako i sad, kako bih rekao, ne možemo odustati od vjere, ne možemo odustati od nade,
uzdati se u svoje snage, više nego, ne znam, ovo što se sad, pazite, cijela gotovo makroekonomija sadašnje vlade, dobit ćemo iz Brisela, ne znam, ove novce, one, pa dobro, to je dobro da dobiješ, ako dobiješ, koliko dobiješ i tako dalje, ali mislim, ne može ti to biti temeljni oslonac, turizam i fondovi Europske unije. Tu se pokazuje da smo zatajili, pa valjda smo sposobni, osim turizma i kafića i očekivanja nekih novaca izvana, pa jesmo li mi sposobni sami stvarati, nekako organizirati, iskoristiti te prirodne resurse, izvore i znanja i sposobnosti. Dakle, stvari organizirati treba bolje, okupljati ljude. Evo, ja na tom radim sa svojim prijateljima koliko mogu, na ovaj način svima kažem, nije bitno da će se to zvati ovo ili ono, pod ovim ili onim imenom. Neka se uozbilje svi skupa koji su i u Hrvatskoj vladajućim strankama i u posebno u ovim alternativnim opozicijskim. Neka se uozbilje, pa znate, pa ne može biti vrhunac da su ta prepucavanja između predsjednika Sabora i nekih zastupnika svaki praktički tjedan, da ne kažem svaki dan, i to su sad glavne vijesti. Pa za Boga miloga, mislim, pa nemamo mi od toga koristi. Mi, naši se ljudi iseljavaju, to se događa što se događa, a mediji se bave, još se to onda komentira, sad je ovaj njemu rekao ovo. Ne, pa to nije razina, znate. Jel se slažete da to nije razina? Mislim, ne rješava nam to. Ne. Da, dobro. Evo, ćemo tu završiti razgovor, ne? Dobro, ako nemate više pitanja, nekakvih tema, valjda smo... Moje ovo sat i po vremena, cjelovečerni program. Gospodine Gavran, hvala vam lijepo na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Evo, dragi prijatelji, mogli bi reći, bio ovaj jedan kratki priziv pameti. Dakle, turbulencije jesu, biti će, ono šta ja znam, nigdar nije da nikak nije bilo, tako da ćemo i ovo sasvim sigurno preživjeti, dakle, ne treba paničariti, nego s vjerom u sebe i u našega dragoga Boga. Šta drugo reći? Ne, nemam ništa pametnije od ovoga. Vidimo se za 48 sati.